astralni svijet služi kao posrednik između duhovnog i fizičkog svijeta. Predstavnik astralnog svijeta je energija ili sila, duša, astros. Svi svijetovi se u određenoj mjeri međusobno prožimaju. Energijski princip je duh, a energija se manifestuje u materiju koja ga pokreće. Prema fizici sva tijela se raspadaju na molekule, a molekule na atome. Istovremeno postoje jednostavna tijela čiji se atomi razlikuju od atoma drugih tijela i ne mogu se više razgraditi. To su zlato i vodonik. U srcu svih tijela i svih oblika materije primarni atomi su astralni atomi. Astralna majka je ista materijalna supstanca, samo suptilnijeg karaktera. To je prilično materijalno na svom vibracijskom nivou. Kada materija postane duhovna, približava se duhovnom principu. Postoje dva glavna pola, duh i materija, između kojih se nalazi masa međustepenica. Duh i materija se međusobno prožimaju i sve je to okruženo astralom. Astral prodire u sve i okružuje cijeli svijet, povezujući zvjezdane sisteme jedne s drugima. Povezuje zvijezde sa svjetlosnim zracima, gravitacijom i drugim faktorima. Astral kao energija materije dijeli svojstva obične materije. Naime, atomi cijele materije vibriraju, a atom jednog tijela je povezan sa atomom drugog. Već u polju elektriciteta vibrirajuća materija je niži, gušći astral. Astral je stoga podijeljen na mnogo energijskih oktava vibracije. Slijede grube struje, električno svjetlo, zvučni valovi, toplotni zraci i magnetizam, uključujući i životinje, svojstven je svim tijelima, a tijelo ima dva pola, plus i minus. Cijeli astral je također polariziran dok je u stalnom kružnom kretanju. Brzina astralnog vrtloga ne može se dokučiti maštom. Stoga u našem konceptu prostor i vrijeme ne postoje na astralnom planu. Astral je ispunjen raznim eteričnim ili astralnim tijelima, nekima svjesnim, nekima nesvjesnim. Astralna tijela, astrozomi, nastaju kondenzacijom astralnih čestica, kao što nastaju u zraku zasićenom elektricitetom, kuglaste munje, nesvjesna astralna energija. Nesvjesni astrozomi se okupljaju oko pozitivnih polova, a svjesni oko negativnih. U astrozomu se odvija proces privlačenja molekula u sebe i izbacivanje molekula u astral.
Osim toga, potencijal molekula bi trebao biti manje više isti u cijelom datom rasponu. Inače, sa oštrom razlikom u potencijalima astrozome i okolnog astrala, astrozom dobija kolapse u omotaču stremeći prema vani ili se astral zaleti u astrozom. Svijet oko nas je složen i raznolik. Postoji mnogo takvih svjetova u svemiru gdje živa bića žive u različitim prostornim i vremenskim koordinatama i imaju različite gustine u materijalnoj ljusci. Struktura univerzuma i osnovni zakoni kosmosa su u osnovi isti. Raspored planetarnih sistema i galaksija je prema rasporedu molekula i atoma. Elementarne čestice sastoje se od još manjih čestica i struktura. U određenoj fazi materijalnost čestica se mijenja i pretvara u energijsku supstancu. Iza praga materijalnog i fizičkog svijeta nalazi se nevidljivi, suptilni svijet. Svijet energijskih informacionih struktura. Ovaj svijet je mnogo veći i raznovrsniji od fizičkog svijeta. Ovaj svijet je naseljen inteligentnim bićima koja nemaju grube fizičke pokrivače, to jeste tijela. Akumuliraju se i određene misaone forme, misaoni klišeji, osjećaj različitih bića, također se tu stvaraju egregori zbog mentalne i emocionalne energije mnogih ljudi. Sve u svemiru evoluira prema određenim zakonima, zakonima harmonije i uzročno-posljedičnih veza. Moć koja je stvorila svemir je bespočetna, neograničena i sveprožimajuća. To je kreativni princip koji podržava, reguliše i usmjerava razvoj svemira. To je ono što nazivamo Bogom ili vrhovnom inteligencijom. Njegov uticaj se proteže na sve događaje i procese uz pomoć moćne hijerarhije svjetlosti, bića suptilnih svjetova naručenih odozgo. Bog je stvorio čovjeka na svoju sliku i priliku, što znači da je Bog stvorio duhovno biće sa sposobnošću stvaranja. Ljudsko tijelo je životinsko tijelo u kojem je utjelovljen besmrtni duh i koji u njemu privremeno boravi kako bi stekao iskustvo u fizičkom svijetu, spoznao dobro i zlo, naučio razlikovati jedno od drugog ličnim iskustvom za duhovni rast i razvoj svijesti o svom biću kroz znanje i stvaranje. Čitav kosmos je ispunjen vibracijama različite jačine i intenziteta koje izviru iz prvog izvora života. I svaki oblik života
koji obitava u univerzumu emituje zauzvrat vibracije jedne ili druge sile u zavisnosti od svoje evolucije. Svijest svakog oblika života je njegova sposobnost da reaguje na vibracije i sposobnost da odgovori na njih. Mehanika evolucije svijesti je sve veća sposobnost svakog oblika života da odgovori na sve finije i više vibracije. Cjelokupna evolucija života i sav ljudski napredak u suštini se svodi na razvoj svijesti. Ako je pamćenje za prošlost, onda je svijest za budućnost. Svjesnost je kao razumijevanje uma, raste i obuhvata čitavo biće, poput plamena. U tom procesu memorijski fragmenti, poput šljake, ometaju sagorijevanje. Znati nije pamćenje. Svaka svijest se razvija individualno i ne postoje opšti zakoni za razvoj svijesti. Jer ne postoje dvije slične osobe, dvije slične duše, kao što ne postoje dvije slične svijesti. Postoji bezbroj ravnih svijesti. Kada fizička suština svakog oblika prestane da postoji prestankom života, tada duhovna suština koja je ušla u suptilniji svijet zajedno sa sviješću koja je vlasništvo svih ljudskih ljuštura nastavlja svoje svjesno ili polusvjesno postojanje u zavisnosti od slučaja. Samo zahvaljujući svijesti koja se nalazi u neuništivom dijelu ljudskog bića, u njegovom besmrtnom tijelu, moguća je ljudska evolucija. Ovaj viši princip čovjeka je njegovo besmrtno biće, to je vječno, neuništivo, koje sakuplja sve dobro iz prošlosti kao garanciju za lijepu budućnost. Čovjek ne mora sa svakim novim životom započeti svoj rad i iskušenja, jer kao nanovo rođen, on sa sobom nosi cjelokupno iskustvo i sva svoja prošla dostignuća koje samo treba zapamtiti i obnoviti. Astralna atmosfera je ispunjena astralnim tijelima, stvorenim kako kretanjem astrala, tako i uticajem duha i volje na njega. Koja bića borave u astralu, saznajte u idućoj epizodi serijala Astralni svijet. Hvala na pažnji i veliki pozdrav!